Hiljade Palestinaca ubijeno je u zločinačkim izraelskim napadima na pojas Gaze. Svijet mora shvatiti da iza svake brojke stoji priča o osobi čije su ime i identitet poznati. Ubijeni su trogodišnja Rima i petogodišnji Tarik. Porodica je spavala kad je došlo do zračnog napada. Njihov djed je rekao da se probudio vrišteći i tražeći svoju djecu i unuke, mučeći se hodati kroz mrak i olupinu kako bi ih pronašao. Rekao je da je bio nerazdvojan sa unucima. Budući da im je otac radio u inostranstvu, porodica je živjela s djedom i on je bio cijeli Rimin svijet. Njihovom djedu su ostale samo uspomene na njegove voljene unuke. Oni nisu brojevi. Hiljade Palestinaca je ubijeno. Pamtite njihova imena.